8 sati je i 18 minuta. U idućim minutama govorimo o Zakonu o sportu koji je danas stupio na snagu. Gosti u studiju su bivši saborski zastupnik Hrvatske narodne stranke Srđan Gjurković. Dobro vam jutro. Dobro jutro. I tu je glasnogovornik Torcide Damir Grujić. Dobro jutro. Evo, zakon je podigao dosta bure u javnosti ovih proteklih dana, znalo se za njega već 6 mjeseci, ali tek sada kao da su se upalile sve lampice da se određeni sportski savezi, tu se po najviše ističe Hrvatski nogometni savez, nije prilagodio odredbama tog zakona. Gospodine Gjurković, vi ste bili i inicijator donošenja ovoga zakona, što se dogodilo, kojim odredbama se nisu u Hrvatskom nogometnom savezu uskladili i što je bila intencija zakona? Dakle, nisu se uskladili s onim ključnim što se veže za profesionalne nogometne saveze, a to je u Hrvatskoj u biti nogometni savez. Šta je najveći problem? Problem je taj što oni u ovome trenutku nakon neusklađenja sa zakonom postaju udruga koja ne radi niti statutarno po zakonu, što nije dobro. Šta nije dobro, šta nije, jedna je loša poruka i pokazivanje na određen način kontinuirano određenih mišića da se ne poštuju Hrvatski sabor, odnosno Hrvatska vlada, da se ne poštuju zakoni, da se ne poštuje ustavni poredak Republike Hrvatske. Otpora je bilo u startu od inicijative udruge Naš Hajduk, pa mojeg odnošenja zakona u sabor, cijelih procedura, da se pokuša ukazati da to nije zakon koji je dobar. Prijetilo se sa FIFA-om, UEFA-om, vrlo brzo su se povukli, jer sjećamo se i onoga, one situacije iz Portugala kad je FIFA poručila nogometnom savezu kad su se donosili slični zakoni da izvole poštivati zakone svoje nacionalne. U ovom trenutku HNS ulazi sam sebi u problem, jer vrlo lako moguće da bilo koja odluka, bilo koji akt, ako uđe sportska inspekcija, vjerujem da će ući, da će ministarstvo raditi, čuvat pravni poredak i sve one procedure koje moraju raditi kao izvršna vlast, mogu im blokirati donošenje određenih odluka, a sigurno je da nijedan izbor unutar nogometnog saveza neće moći biti realiziran kroz državnu upravu, odnosno registriran, čime oni sami sebe dovode u problem i normalno cijeli sustav. Ovakav pristup, ovakav način, ne da nije u skladu sa demokratskom praksom, nego je nešto što gdje se pokušava postavljati iznad sabora, iznad Hrvatske države, i to nije dobro i to sigurno ima određene posljedice i na cijelu zemlju. Da, do informacija iz Hrvatskog nogometnog saveza jako je teško doći. Oni su bili kazali da će izdati određena priopćenja za danas negdje oko 12 sati, najavili su i konferenciju za novinare, podnijeli su ustavnu tužbu na ovaj zakon. Evo, gospodine Grujiću, s obzirom da ste vi i odvjetnik, što znate o tome koja je to sad procedura i što to nije žulja u ovome zakonu? Pa dobro, ja bih prvo istaknuo jednu stvar, znači u odnosu na vrijeme kada je zakon izglasan, došlo je do promjena na našoj političkoj sceni, promjene su određene političke prilike u državi i očito je da je Hrvatski nogometni savez sada osjetio da ima određeni vjetar u leđa. Ono što Torcida u svom djelovanju će sada pokušati napraviti jeste pritisnut Most kao jednu relevantnu političku opciju i zatražiti od njih jednostavno da ispune jedno od svojih proizbornih obećanja, a to je da vrate hrvatski nogomet hrvatskim navijačima i narodu. Ja ću kazati da par rečenica. HNS se upravo događa već viđeni scenarij privatiziranja od strane jednog čovjeka i otuđenja od vlastitih navijača. Trenutna garnitura u vrhu hrvatskog nogometa ne predstavlja više ni Hrvatsku, ni njen nogomet, kao ni navijače, nego sebe i svoje džepove. Ti ljudi nam se otvoreno smiju u lice i nije ih briga. Na nama je da prestanemo podržavati takav način rada i takav nogomet. Našim ponašanjem, našim djelovanjem, našim glasovima. On nije citat iz priopćenja kluba navijača Torcide, on nije citat iz priopćenja neke druge udruge navijača, ovo je citat iz priopćenja Mosta za vrijeme trajanja predizborne kampanje o tome kako oni doživljavaju postojeći Hrvatski nogometni savez. Taj Hrvatski nogometni savez se danas nije promijenio, na tome ono što tražimo od Mosta jeste da ispune jedno od svojih predizbornih obećanja. Na koji način? Vrlo jednostavno, neka pritisnu svoje partnere u vlasti da konačno otkažu političku podršku ljudima koji vode trenutno hrvatski nogomet. Oni to mogu napraviti na jedan vrlo jednostavan način, iz razloga što vidjeli smo kad su pregovarali oko izbora vlade, oko izbora nekakvih funkcija, vrlo jednostavno su dali do znanja, ako nekoga ne žele, ta osoba nije bila imenovana.
sada tu istu formulu treba primijeniti i na postojeći Hrvatski nogometni savez. Nažalost, ako oni nastave taj dio HNS-a ponatra svom pasivnošću, onda ćemo moći zaključiti da podržavaju stanje u kojem HNS djeluje trenutno izvan okvira zakona ove zemlje, ponaša se kao država u državi. Ako dopustimo da takva jedna udruga građana, da jedna takva pravna osoba djeluje izvan zakona, da sama bira koje će zakone provoditi, a koje zakone neće provoditi, ako jedna takva udruga, ako dopustimo jedna takva udruga građana, javno svojim ponašanjem pokazuje da unaprijed zna ishode određenih sudskih odluka, u ovom slučaju konkretno mislim na odluke Ustavnog suda, onda na neki način možemo zaključiti da ulazimo u stanje anarhije i kaosa, a to nije dobro. Mislimo da se Most kao takav mora protiv toga boriti. Što se tiče konkretnog pitanja vezanog za Ustavni sud, taktika Hrvatskog nogometnog saveza je vrlo jednostavna. Oni očekuju da će Ustavni sud na temelju njihove tužbe i zahtjeva za prijemom suspenzijom primjene ovog zakona u roku od 3 do 5 dana od kad su oni podnijeli taj zahtjev, 10, 15, nebitno, znači to je bilo vrlo velika brzina, znajući koliko... Suspendirate taj zakon i onda... primjenu tog zakona, nakon toga će godinama treba proći dok uopće dođe do situacije da taj premijer dođe u rad. Dakle, isto tako ne smijemo zanemariti situaciju sa samim Ustavnim sudom. Mandati istječu u lipnju i nakon toga ako se ne dođe do nekog dogovora i postigne se nekakva dvotrećinska većina u samom saboru, neće se izabrati novi sud, možda ćemo doći i ustavnu krizu, ali sve u svemu njihov je cilj da sada Ustavni sud suspendira, a onda za par godina ko zna šta će biti. Da. Gospodine Gjurkoviću, jedna od najvećih kritika je bila u stvari da je zakon išao u tom smjeru samo protiv jedne osobe, da je riječ o Zdravku Mamiću, i tu se najsporniji možda čine te odredbe koje kažu da u prošle tri godine pravomoćno osuđene osobe za prekršaj u sportu na sportskim natjecanjima ne bi smjele raditi niti volontirati u sportu. Je li to tako? Odnosno, je li zakon bio išao protiv jedne osobe? Kako se to spekuje? Nije, to nije zakon za pojedince, nego za sve. Dobro. Bez obzira na sve što se događa i sve što se raspravlja, sada ne želim se svoditi na individualnu razinu i mislim da i inicijatori ovoga zakona i Torcida i udruga Naš Hajduk su mislili na sve i sve svojsti na jednu razinu da budemo imali pošten, pravedan nogomet i pravedno upravljanje klubovima, moralan i etičan. A to znači da sve osobe koje u bilo kojim klubovima, ne samo u nogometu, se krše zakon i to prekršajno, zakone koji su vezani za sport i natjecanja, ne mogu biti u upravljačkim funkcijama i delegirani. Mislim da se svi po tome pitanju građani Republike Hrvatske apsolutno slažu i da je to jedan etički moralni čin. Što je sa drugim savezima, ne samo nogometnim? Dakle, radi se o svima, dakle ne radi se, dakle govorimo o zakonu koji obuhvaća apsolutno cijeli sport i sve sportske udruge. Trebali su se u ovom prijelaznom razdoblju održati nove skupštine kako bi se sve uskladilo sa zakonom. U nogometnom savezu da, oni to nisu željeli, to je drugo što se pokušava često i individualizirati to i stvarati određenu žrtvu, međutim zakon je apsolutno jasan i pravedan i nikad nisam čuo od ikoga da je rekao da po tom pitanju je to loše. Ono što je njima problem očito da ovaj monopol koji postoji u nogometnom savezu, način biranja, funkcioniranjima se želi zadržati. Ono što je i intencija i samoga zakona i svih da se depolitizira i nogometni savez. Danas svi znamo da je 11 dužnosnika HDZ-a upravlja u biti nogometnim savezom, izvršnim odborom, i sad se postavlja jedno ključno pitanje. Tko je taj koji je donio odluku da se zakoni ne poštuju? Jesu li to isti ljudi koji danas su i u funkcijama na državi? I ta pitanja su ključna kad govorimo o tome zašto se zakon ne provodi. Tko je taj koji je odlučio da se zakon ne provodi? Tko je taj koji ima takvu ulogu da ne provodi zakone Republike Hrvatske i da provodi, i provocira na kraju krajeva da nitko od nas ne poštuje neke druge zakone? Htjeli ste nešto reagirati? Što se tiče ovoga Lex Mamić, kako zovu. Dakle, to je floskula koja je nekako puštena kao da se zakon donosi samo da bi se Zdravku Mamiću zabranio rad i djelovanje u sportu. Na neki način se to u stvari onda želi spustiti kao nekakav sukob između navijača Hajduka i Zdravka Mamića, jer eto mi smo kao frustrirani da nekakvim negativnim sportskim rezultatima, on je tako uspješan.
Zdravko Mamić je zbog svog ponašanja, što tek sad izlazi na vidjelo, vjerojatno vrlo dugo neće biti u mogućnosti raditi u sportu, ako je normalna država, jer ono, optužbe u kojima se njega sumnjiči da je izvukao preko 300 milijuna kuna. Ali uvijek je tu institut jamčevine. A ne, govorimo o tome da li je normalno da takva osoba, nakon što izvuče takve novce, ima takvu sumnju za takva djela, da se uopće može vratiti na to radno mjesto. Drugo sam želio kazati, znači nema retroaktivne primjene. Ono što je Zdravko Mamić napravio u prošlosti na hrvatskim nogometnim stadionima, ne može ga sada sankcionirati ovaj zakon. Ovaj zakon konkretno nije bio usmjeren na prošlost, nego na budućnost. Da se u budućnosti takva ponašanja nasilnička na stadionu sankcioniraju. Ili konkretnom slučaju ovo neće biti problem za Zdravka Mamić, ali će biti problem za Damira Ljubanovića iz ovoga gospodina Crka, jer su oni upravo nakon stupanja novog zakona od strane prešnog suda PU Splitsko-dalmatinske, pa i od strane prešnog suda u Splitu osuđeni, odnosno vodi se postupak zbog propusta organizacije utakmice Hrvatska Italija, i oni bi bili ti koji nakon ako budu pravomoćno osuđeni ne bi smjeli biti na funkcijama u sportu sljedeće 3 godine, upravo zato što su osuđeni po odredbama zakona sprječavanja nereda na sportskim natjecanjima. Kad ta pravomoćna presuda dođe, onda će taj zakon se odnositi na njih. Na tome sve čisto. Da, predsjednik Hajduka Marin Brbić jučer je najavio podnošenje prijave sportskoj inspekciji. Je li to jedino rješenje koje se može dogoditi i sad koje izlazi iz ove situacije da sportska inspekcija nešto napravi? Ili postoje još neke kazne predviđene zakonom? Pa u biti, realno stvar je potpuno jednostavna. U uređenoj državi imamo vladu, odnosno ministarstvo sa sportskom inspekcijom, koja ima funkciju da je zadužena za kontrolu provođenja zakona i provođenja zakona. Oni trebaju izaći u nogometni savez jer su sami pozvani činom da su ovi rekli da neće provoditi zakon. Sportska inspekcija po zakonu ima pravo ne samo kontrole svih dokumenata, nego eventualne suspenzije određenih odluka ako Hrvatski nogometni savez nije usklađen sa zakonom i ako donosi odluke koje nisu usklađene sa zakonom. Postoje sankcije koje su vezane za financiranje od jedinice lokalne samouprave koje stupaju odmah na snagu, postoje sankcije koje su i novčane za pravne, odnosno fizičke osobe, i postoji ova situacija koja je vezana za bilo koje dodatne izbore unutar saveza, da se ne mogu registrirati osobe koje se biraju. Prema tome ima dovoljno situacija u kojima je ministarstvo, odnosno ministarstvo su zadužena da ovaj zakon se sprovede, a da oni koji to ne poštuju i ne primjenjuju, kao što vidimo, da budu na kraju i odstranjeni iz nogometa. Na određeni način ljudi koji se sada nalaze u nekim strukturama Hrvatskog nogometnog saveza, a nisu se prilagodili, su nelegalni. Pa tako u biti... To može odvjetniče grubiste? Pa ne može se osporavati njihov legitimitet i da oni su izabrani po postojećim propisima koji su u trenutku kada su oni dobivali sve mandate. Znači, mi govorimo sada o tome da bi se trebali formirati nove skupštine, a onda je na tim skupštinama da li će doći do nekakvih promjena u samoj vodstvu ljudi koji vode te saveze, od počev ovih županijskih pa do krone kuće HNS-a. Što vi očekujete da će se događati idućih dana i mjeseci? Ono što, kao što sam rekao već na početku, znači, mi smo država i društvo u kojem očito postoji jedna grupa ljudi koja može birati šta će, na koje zakon se smije primjenjivati prema njima koji se ne primjenjuju ili koji ih ne interesiraju. To ako država ne može sama riješiti, onda to može riješiti samo politika, i zato se vraćam na početak svog izlaganja, znači u ovom trenutku stvari na mostu. Most kao opcija koja je dobila povjerenje birača, koja ima sudjeluje vlasti, ima mogućnost da političke partnere stisne da oni počnu provoditi red u nogometu. Ukoliko se to ne dogodi, kažem, onda dolazimo u stanje kaosa i anarhije, jer ako ljudima dopustimo da se ne ponašaju po zakonima, zašto bi sutra i neke druge skupine građane morala poštovati zakone države? Da, gospodine Jutkoviću, što vi očekujete? Pa ja očekujem od ministarstva i od vlade da osigura provođenje svih zakona, ne samo izmjene i dopuna zakona u sportu, i na njima je u biti najveća odgovornost da ovaj zakon se sprovede kao i svi drugi zakoni, i da tu nema muljanja i bilo kakvih izvlačenja, jer oni su zato izabrani, položili su i prisegu, i na njima je da to i odrade. A o nogometnom savezu, šta oni će izjavljivati ili neće, svak traži opravdanja za bilo šta, međutim ovdje se radi čistom provođenju zakona i odgovornosti svakog koji u ovoj državi ima svoj posao. Jeste li zadovoljni kako taj zakon izgleda, ili mogao biti još i bolji?
Svaki zakon može biti i bolji, međutim, nijedan zakon nije sam za sebe, on vuče dosta kontakata, da tako kažem, sa drugim zakonima. On je dosta jasan, ono što je najvažnije, jasan je i provediv je, i jedan je zakon koji podiže jedan standard. Nismo govorili samo i o financijskoj transparentnosti i usklađenosti svih onih koji su u nogometu i odnosno udrugama koji više milijunske iznose imaju prihoda. Znači, i standardu vezano za prekršaje prema Zakonu o sprečavanju nereda na utakmicama, Zakonu o sportu. Znači, on diže jedan, apsolutno jedan standard života i bavljenja sportom. Pojasnite u jednoj rečenici ovaj dio o financijskoj transparentnosti. Pa ja volim reći da udruge najčešće su svoja financijska izvješća stavljala na jednu stranicu ili A4, za razliku od sportskih dioničkih društava koji po zakonu trgovačkim društvama moraju sva svoja izvješća dati vrlo analitički i transparentno, gdje se vide i načini i analitički svi prihodi i rashodi. Mi sada to u biti s ovim zakonom smo izjednačili. Dakle, svaki ima tu jednakost i apsolutnu financijsku transparentnost, da nema skrivanja i kod rashoda i kod prihoda. To su sigurno jako bitne stvari. Mislim da ovo nije samo zakon koji je vezan za Split ili za Torcidu, to je zakon koji smo svi skupa u biti gurali radi Hrvatske, radi boljeg napretka i ovog morala i etike u sportu i kvalitetnijeg ustroja, da se u nogometnom savezu, odnosno u profesionalnim savezima, i kvaliteta i izvrsnost dobije onaj prostor koji su bitan, koji gdje su nositelji. Ne možete očekivati po ovom novom ustroju koji treba se napraviti, ne možete očekivati i ne smije se dozvoliti da nižerazredni klubovi upravljaju onima koji su privatizirani, u koji se ulaže novac, i da se njih marginalizira. Ne može se dozvoliti da prvoligaši nemaju bar pravo glasa u nogometnom savezu u kojem se odlučuje o njihovoj sudbini. Dakle, to su koraci naprijed u transparentnosti u ovoj državi. Da. Evo, gospodine Grujiću, još kratko, bliži se 105. rođendan Hajduka, akcija udruge Naš Hajduk i Torcide je da što više ljudi se učlani, intencija u konačnici i da bude se neki vlasnik na određeni način kluba. Kako ide sve to skupa i što pripremate za proslavu? Samo ako mi dopustite, možete se još jedan na financijsku transparentnost. Znači, to je ono stvarno, ja mislim, jedna od osnovnih stavki koja njih u ovom zakonu žulja, jer samo izmjene ustroja županijskih i skupština i Hrvatskog saveza ne mogu nikakvom matematikom dovesti do toga da će Hajduk imati nekakvu prelast, naočito ne u krovnoj organizaciji, jer jednaki broj glasova će imati Hajduk i Dinamo, i onda ako Dinamo opet stvori nekakav svoj blok, uvijek će imati vlast u HNS-u. Ali transparentnost i objavljanje financijskih izvješća, to je ono što je ključ. Jer danas Hrvatski nogometni savez objavljuje izvješće na način da imaju 230 milijuna kuna prihoda, 230 milijuna kuna rashoda. A bilo bi zanimljivo vidjeti gdje su ti rashodi, bilo bi zanimljivo vidjeti šta oni sve plaćaju. I tu bi se mnoga pitanja otkrila. Isto tako, da imate mogućnost, kao što imate mogućnost dobiti financijsko izvješće Hajduka, dobiti financijsko izvješće Dinama, ili financijsko izvješće Rijeke ili nekih drugih takvih subjekata. Pa kada biste vidjeli, recimo, na tom izvješću Dinama da određeni novci odlaze na nekako Kajmansko otočje i slično, onda bi se možda neka pitanja javno sama postavila i bilo bi puno lakše kontrolirati tijek novca. A neke stvari o tome su već iscurile u ovim optužnicama koje se spominju. Jesu, ali ne zahvaljujući radu naših organa, nego očito kako dolaze informacije, zahvaljujući nekako, dakle, međunarodnoj akciji. Ali kada bi javnost mogla napraviti, imala dostupna ta financijska izvješća, barem u tome ulaz, izlaz, da se vidi gdje se troše ti novci, bila bi veća kontrola. Ovako mi imamo situaciju da ako Hajduka se svi transferi znaju ono u lipu, gdje ide novac, koliko je isplaćeno posljedniku, koliko je postotaka dobio igrač, koliko je ostalo Hajduku, dok u Dinamo ili HNS-u imate situaciju, puni smo ko brod, 20 milijuna eura transfer plus 20 milijuna ono bonus. Što se tiče naše proslave i Hajduka i članstva, imamo preko 17.000 članova, nadamo se da će taj broj biti još veći, vjerujemo da imamo još veći potencijal. Ja uvijek kažem, ono, barem pun stadion na Poljudu mora biti odgovarati ovaj broj članova Hajduka, jer to je ona, recimo, prva jezgra navijača, a može biti to još i više, i mi ćemo svakako raditi na tim brojkama da se to još veće poveća. Proslava će biti 105. rođendan u subotu, ne treba, ono, Torcida kao uvijek će pripremiti određenu koreografiju, nadamo se da će biti pun stadion, i ono što nas stvarno najviše zanima jeste pobjeda Hajduka, dobro navijanje i da krenemo u boru za prvaka. S obzirom na rezultate prijelaznog roka i da su neki standardni prvotimci otišli, što očekujete u nastavku sezone? Nastavku sezone očekujemo borbu za prvo mjesto i osvajanje kupa.
dosta optimistično. Hvala lijepa mojim gostima na dolasku u studio Radio Splita. Tema novog zakona o sportu koji je danas stupio na snagu zasigurno će biti i u idućim emisijama i idućih dana, jer teško je povjerovati da će se ova situacija, s obzirom da je riječ o braći Mamić, tako lako zaustaviti. Tim više što braća Mamić i danas imaju odvojene konferencije za novinare, a poslije podne će se očitovati i Hrvatski nogometni savez.